Imam utisak da se cijeloga života, što svjesno, što nesvjesno, bavim jednom te istom temom, a to je tema međuljudskih odnosa. Kako je to biti sa drugim i šta to znači? Vjerujem da neću reći ništa novo ni spektakularno ako vam kažem da mislim da sa ljudima do kojih nam je stalo moramo neprestano izgrađivati odnos. Moramo negovati i odnositi se prema tom našem prijateljstvu ili zajedništvu kao prema nekoj nežnoj biljci. Naročito mi koji volimo sebe da nazivamo hrišćanima, treba da se podsjetimo da Isus Hristos nije išao kroz ovaj svijet i ocjenjivao i procjenjivao ljude njihov intelektualni, duhovni nivo. On je u ovaj svijet došao samo sa jednim ciljem i u tom je uspeo da izgradi sa ljudima prijateljstvo i zajednicu. Pa kad se već mnogi od nas nazivaju hrišćanima, onda nije loše da se tako i na to podsjetimo.